Mi ćemo naravno ići dalje sa kampanjom za drugi krug i u tom smislu, bez obzira što ova prednost sada izgleda doista golema u odnosu na protukandidata Miroslava Škoru, mi ćemo naravno i u drugom krugu dati sve od sebe u kampanji. Ta kampanja će i dalje ići, fokusirat ćemo se na različite teme u našem programu, ići ćemo i dalje po kvartovima i u jutarnjim terminima i u popodnevnim terminima će sad novo izabrani vijećnici zapravo razgovarati sa građanima o njihovim problemima, načinom kako ih možemo isto tako riješiti u što kraćem roku. Isto bih htio reći da što se tiče rezultata izbora, kao što znate osvojili smo 23 od 47 mandata u Gradskoj skupštini. Možemo očekivati zbog ovih izmjena zakona još i dopunske izbore, koliko znamo on će biti tek za nekoliko mjeseci za 48. zastupnika Srpske nacionalne manjine. Tako da u svakom slučaju će za većinu biti potrebno dugoročno 25 zastupnika za stabilnu većinu, mi očekujemo da ćemo je imati. A kao što smo i ranije rekli u kampanji, prema tome smo uvijek transparentni, znači uvijek govorimo prije izbora s kime smo spremni koalirati nakon, tako je bilo i ovaj put, jasno smo govorili da smo spremni slagati većinu sa strankama koje su od centra prema lijevo, koje su u zadnjem mandatu bili oporba, Milanu Bandiću i HDZ-u. To je znači od stranaka jedino koje je prešlo prag zapravo je SDP, tako da očekujemo sljedeći zapravo tek nakon što prođe drugi krug izbora, jer ćemo se sada u potpunosti fokusirati na to, očekujemo imati razgovore sa SDP-om oko sklapanja većine, međutim tu ne vidimo nikakvih da će biti problema, budući da su programi dosta kompatibilni. Miroslava Škore, ja ću podsjetiti da je na kraju HAKOM utvrdio da je telefonski broj koji je koristila agencija za plaćanje svih kandidata na ovim izborima, ne samo nas, da je zapravo tu agenciju najmio upravo Domovinski pokret i Miroslav Škoro. To je stvarno nešto što čemu ne bi trebalo biti mjesto bilo kakve demokratske prakse u Republici Hrvatskoj, da bi izbori bili fair. Ja ću vas podsjetiti isto tako na druga podmetanja koja ne možemo utvrditi tko je napravio, međutim očito netko od naših političkih suparnika, znači na sam dan izbora su krenuli SMS-ovi koji su bili potpisani od strane nas, pa čak i mene kao gradonačelnika, kojima se očito pokušavalo mobilizirati birače krajnje desnice. Mi smo prijavili to DIP-u, prijavili smo HAKOM-u, HAKOM je blokirao te brojeve, međutim nismo o tome čak ni mogli javno govoriti u medijima jer bi to bilo kršenje izborne šutnje. Poslali smo priopćenje koje na kraju mediji zapravo nismo ni smjeli objaviti, tako da to su vam ti prljavi trikovi, kao što je i prljavi trik podnošenje prekršajne prijave koja se predstavlja kao kaznena prijava 36 sati prije izborne šutnje, tako da zapravo nemate ni vremena reagirati na to i pokušati demantirati sve te lažne informacije koje se tamo nalaze. To su prljavi trikovi kojima se mi nećemo služiti i kažem, rekao sam to u izbornoj noći, reći ću ponovno. Mi ćemo pobijediti za dva tjedna, pobijedit ćemo 30. svibnja, uzdignute glave i svakome ćemo moći od naših protukandidata pogledati u oči.